Ovo je srebrni rimski novčić denar, jedan od ljepših iz doba Rimske republike, što će se među ostalima moći vidjeti na izložbi što prati 8. Međunarodni numizmatički kongres u Hrvatskoj, a kojim će domaćin ponovno biti Riječki pomorski povijesni muzej Hrvatskog primorja. 7. i 8. listopada na kongresu, koji se organizira svake 3 godine, sudjelovat će gosti iz zemlje, ali i inozemstva, i to iz Kanade, Italije i Srbije. Tko nam dolazi na ovaj kongres? Do sada dolazili su ljudi kao, dakle, mislim, sudionici koji su iz raznih provenijencija, uglavnom su to povjesničari, arheolozi i numizmatičari, ja kažem amateri, iz razloga što je i u povijesno značajan doprinos numizmatičara koji nisu sami po sebi arheolozi ili povjesničari, nego su se naprosto iz ljubiteljskih razloga, dakle, amateri bavili time i kao takvi su bili u prilici dobavljati materijale. Na kongresu, što ga uz Pomorski povijesni muzej organiziraju Hrvatsko numizmatičko društvo i Papinski zavod za srednjovjekovne studije iz Toronta, a financira Primorsko-goranska županija, bit će predstavljeni rezultati najnovijih znanstvenih istraživanja antičke numizmatike, srednjovjekovlja i moderne numizmatike, a radovi će biti publicirani u zborniku radova. Na izložbi će biti predstavljeno 79 primjeraka novčića iz Rimske republike. Numizmatička zbirka i njeno osnivanje, to je sabiranje materijala za njeno osnivanje, je zapravo preteča svih muzejskih zbirki u Rijeci. Naš muzej čuva zbirku nekadašnjeg muzeja Čivika, za koji se građa počela sakupljati 1875. Međutim, već 1873. imamo prve informacije o sabiranju novca za numizmatičku zbirku, koja je bila jedna od prvih zbirki prvog Riječkog muzeja. U sklopu kongresa Hrvatski novčarski zavod predstavit će novu kovanicu od 25 kuna, a u pošti broj 1 na Korzu sve pošiljke poslane samo tog dana, 7. listopada, imat će žig kongresa, koji će poslije toga trajno biti sačuvan u Poštanskom muzeju u Zagrebu.